Rast osnovne, osnovne sirovine koju mi trošimo u našoj proizvodnji u prošloj godini je porastao od prvog do dvanaest mjeseca za 60%. Mm -hmm. Sada od prvog do četvrtog mjeseca za 100%. Znači prva četiri mjeseca već smo dostigli rast cjelokupne prošle godine. U našoj znači, znači, osnovnoj sirovini, a to je brašno. Mm -hmm. I ostali proizvodi od brašna, znači bijelo brašno, polubijelo i raženo brašno.